Čestitam na odličnoj igri, odličnom ponašanju, bilo je fair play, bilo je tu žari, jel tako što i normalno u sportu svak želi da pobjedi. I vatra, tako. Trenerima također svaka čast. Treneri su bili na visini zadatka, to moramo primijetiti. A naravno vi ne biste bili tako dobri da nisu dobri treneri, tako? Da. Jeste vi zadovoljni s vašim trenerima? Bravo, i treneri sa vama. Sad, neko je bio uspješniji, neko manje uspješni, ali to je ovog puta, sljedećeg puta ćemo vidjeti, tako? Svaki put. A od čega zavisi od? Treninga. Sad ćemo, davamo prednost, tako muškarci? Sad ćemo da vidimo ko je to 12. mjesto osvojila Katarina Jovanović. Molim vas, Katarina. 11. mjesto Mihajla Vuković. 10. je bila Ivona Rinčević. 9. Dunja Vlaković. Sad 8 najboljih. 8. Bajović Stefanija. 7. mjesto Anja Bajović. 6. Žana Spakić. 5. mjesto Anastasija Vujović. 4. mjesto je za malo medalja Mijana Cerović. A bronzu će nositi Ksenija Vračar. Vesel Culović se doruči medalju i diplomu. Drugo mjesto, Ajna Spakić. A šampionka topa 16, najmlađih kadetkinja, Kristina Šeber. Sad možete stati da vas fotografišemo s njima. A ne vidi Moskvić, ne vidi Moskvić. Ana Osmijeh. I još jedna sa profil, što bi rekao dole. Ajmo s Osmijeh, povedite naravno. Bravo, bravo, nešto tamo. Nešto tamo, bravo. Nešto tamo, bravo. A sada ćemo vidjeti kako je to bilo kod muškaraca. Ćemo ih isto ispratiti s aplauzom. 12. mjesto Uroš Vuković. 11. Vojislav Dabitić. 10. bio Bogdan Slavković. 9. Zijak Spakić. A osmorica najmlađih, a najboljih. 8. je bio Vasilije Atović. 7. Slavković Antonije. 6. je bio Viktor Knežević. 5. mjesto Peđa Taljanović. Bravo, medalja. 4. mjesto Matija Mališić. A bronza je danas
Đorđe Raković. Drugo mjesto, sjajni Luka Pelanović. A najbolji na topu 16 najmlađih kadeta, Jakša Kilukasić. Čestitam, bravo, čestitam. Ajmo još veliki aplauz za najbolje. Bravo, čestitam. Bravo. Mogu sad prvo mjesto koje je osvojio. Sad još med nama. Kristini, ti stavi jakše da osjećam posebno. Priđite jedno drugo. Dobro. Možda mi tu. Dobro. Možda se još nema osvijeku. Još jedna posljedica. Hvala. Sad ih stići.